jedan od najstarijih obrta u Primorsko-goranskoj županiji, ujedno nosi epitet tradicijski. Izgradnjom brodova od drveta, ovo malo brodogradilište u Malinskoj bavi se punih 120 godina i ponosno se odupire modernim vremenima kroz sad već 5 generacija obitelji Kraljić. Lijep pozdrav, ja sam Daniel Dizdar, a ovo je Obrtnička televizija iz Obrtničke komore Primorsko-goranske županije. Nalazimo se u Malinskoj na otoku Krku, gdje ćemo doznati sve o tradicijskom obrtu izgradnje brodova brodograditelja Franka Kraljića. Franko, vaš obrt postoji već 120 godina. Kako je sve počelo? Počelo je krajem 19. stoljeća dolaskom mog našeg šukundjeda Mate Lolića iz Baške po narudžbi raditi jedan brod od 25 metara za jednu starosjedilačku obitelj. Tu se čovjek i oženio i tako za njim ide njegov sin, pa njihovi sinovi sve do mene. Što vas je privuklo ovom poslu? Pa vjerovatno nešto postoji genetski. Ja sam od svojih malih nogu pratio svog oca i svog djeda na ovoj istoj lokaciji. Kad ste tako od malih nogu uz nešto, onda to još više zavolite i malo po malo došla je škola i nakon škole zanat. Ovakvih barki ima sve manje. Koliko mjesta ima za ovaj posao u modernim vremenima? Pa barki na sreću još uvijek ima, one su uglavnom sve stare barke, a novih smo svi svjedoci da nema puno, a te stare barke trebaju obnovu s vremena na vrijeme. Znamo da ih puno završi zapaljenima, a neke završe i kod nas, tako da mislim da ima mjesta za tradicijsku brodogradnju kod nas, a kad ne bi bilo, trebalo bi ga naći. Drvene barke sinonim su za primorsko podneblje, dio su pomorske kulture i baštine našega kraja, a Franko Kraljić zaslužan je za renovaciju i održavanje mnogih od njih, za što je dobio i mnogo priznanja. Zaljubljenik ste u drvene barke. Koje su njihove prednosti nad modernim plastičnim barkama? Pa drvena barka u svakom slučaju ima bolje plovne sposobnosti, naravno bimo mi rekli bolje drži more, ona je teža, stabilnija, punija. Drvene barke danas imaju svoju neku tradicijsku vrijednost, vezane su uz nekakve emocije, uz nekakve familije, tako da vjerovatno široj masi, široj populaciji je prihvatljivija plastika, zato jer je možda malo praktičnija, ne treba toliko održavanja, ali sigurno ne pruža ono što pruža drvena barka. Ima li još ovakvih obrta kao što je vaš? Pa na sjevernom Jadranu, koliko je meni poznato, pogotovo malih brodograditelja poput nas, praktički nema. A da im je to pretežita djelatnost kao nama i da su zaposleni u svom obrtu. Mislim da sam čak jedini na sjevernom Jadranu. Nešto, koliko mi je poznato, ima u srednjoj Dalmaciji, ali to su sve mahom relativno stariji ili stari brodograditelji. A ima li vaš obrt i nasljednika? Pa ne znam šta će se dogoditi sa željama mojih kćerki, znači sumnjam da imam nasljednika u njima, a bit ću sretan ako ovo nakon nas ostane barem nekakav muzej zajednice. Bit ću s tim zadovoljan. Dakle, nemam nekog nasljednika za sada. Neovisno o tome hoće li se ovaj jedinstveni obrt nastaviti u obitelji Kraljić, jedno je sigurno. Generacije ove obitelji ostavile su neizbrisiv trag u brodogradnji i očuvanju jednog dijela povijesti našeg Kvarnera. Zahvaljujući njima, pravi zaljubljenici u svoje drvene barke još dugo će sretno ploviti u neraskidivoj vezi barke i mora. Hvala vam na gledanju nove Obrtničke televizije iz Obrtničke komore Primorsko-goranske županije. Ovu i sve ostale epizode možete pratiti na obrtnička.televizija.hr. Lijep pozdrav!